Mi kao i obično donosimo pregršt lijepih aktualnih tema koje se dešavaju u našem gradu Mostaru. Jedna od takvih dolazi u organizaciji udruge Zvončica iz Mostara, udruge iza koje stoje mlade 3 dame, a koje su se zaista potrudile da u naš grad donesu lijepu priču, humanitarnu priču i priču koja će razveseliti one naše najmlađe. Ja u našem studiju pozdravljam jednu od osnivačica udruge Zvončica, njihovu tajnicu, profesoricu solo pjevanja i sopranisticu, gospođu Ninu Deronjić. Nina, dobar ti dan i hvala ti što si stigla u naš studio, odvojila svoje vrijeme da govorimo na jednu jako zanimljivu temu. Dobro jutro, Ana, hvala vam na pozivu i pozdrav vašim slušateljima. Kako bi naši slušatelji saznali evo nešto više o samom radu udruge Zvončica, na samom početku osvrnut ćemo se kako je nastala ideja uopće da mlade 3 dame osnuju udrugu Zvončicu, da pokrenu jednu lijepu humanitarnu priču, a koja će svakako evo i doprinijeti našem društvenom razvoju, socijalizaciji, na neki način širenju vidika i pogleda svih mladih ljudi, roditelja i onih koji žele uključiti se u rad udruge. Pa evo, sama ideja o osnivanju udruge je zaista došla spontano na nekoj našoj kavi, budući da smo sve 3 majke 3 djece. Često smo se doticali tih nekih svakodnevnih problema s kojima se susrećemo i naravno dijeleći priče naših prijatelja i poznanika s kakvim se poteškoćama se roditelji i djeca susreću u Mostaru bilo kakve vrste. Došli smo na ideju da bismo mogle učiniti neki korak najprije za naše prijatelje, pa naravno onda i za sve ostale sugrađane. Počelo smo se dakle pomalo interesirati na koji način bismo mogli djelovati. Shvatili smo otprilike koje su to ugrožene skupine. Rekla bih da je to podjednako maltene svaka, ali uzeli smo djecu i mlade kao neku našu osnovu za djelovanje udruge. Upravo ta polazna točka nekako je vas gurala ka naprijed da prethodne godine organizirate niz kvalitetnih susreta, evo prvenstveno u našem Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosača, a koje su svakako priče odjeknule u javnosti i privukle veliki broj zainteresiranih roditelja, mladih ljudi koji se žele baviti temama, a koje se dotiču djece i mladih u razvoju. Tako je, Ana. Dakle, prošle godine, evo, mogu ponosno reći da naša udruga još uvijek nije proslavila taj prvi rođendan i da smo zaista odradile odlične stvari, barem takvu povratnu informaciju dobivamo od naših sugrađana. Bavili smo se nizom tema, imali smo dakle ove godine, pošla sam reći već prošle, dakle 5-mjesečni projekt Dijete u fokusu, gdje smo se bavili raznim temama, imali smo razne goste. Dakle, jedna od tema su bili pretilost i dijabetes, zdrav način života u suradnji sa nutricionisticom Nevenom Pandžom i Marinom Zorić, Mostarkom koja je sada trenutno na švedskoj adresi, koja se tada javila preko Zooma i predstavila svoju knjigu i darovala 5 knjiga nasumičnim nekim izborom. Zatim smo obrađivali alergije i život s njima, gdje nam je radionicu vodila doktorica Mateja Čorluka. Zatim depresija kod mladih, koju je vodila Darija Čubela, Helena Jovanović, Kristina Omejc, dakle magistri psihologije i pedagogije, psihoterapeuti u superviziji. Zatim anksioznost i depresija kod mladih koju smo radili sa doktorom Markom Romićem, sa Njezvanovom i Borisom Čerkučem. Zatim obrađivali smo štitnu žlijezdu i sva njena lica kod mladih, to je vodio doktor Damir Rozić i također opet nutricionistica Nevena Pandža. Od još tih seminara izdvojila bih predavanje Martine Sokač iz Zagreba, koja je savjetnica za odgoj, gdje je radionica bila nazvana Kako odgojiti emocionalno stabilno i otporno dijete. Zatim odgoj djece modernog doba, gdje smo ugostili poznatog Stričaka Duška, za njega vjerojatno većina ljudi zna preko Instagrama. Upravo tako bio je gost prilikom gostovanja u Kosačiju i našem eteru, gdje je progovorio zaista o zanimljivim temama koji se tiču odgoja djece.
Da, to je bilo baš zanimljivo predavanje, svako mjesto je bilo zaista ispunjeno, ljudi su stajali i s njim je još bila Sunčana strana svemira, odnosno Darija Čubela. I jedan, rekla bih, projekt koji je onako baš bio bum u našem gradu je bio dvodnevni seminar uvaženog doktora Ranka Rajovića, gdje je tema bila kognitivne razvojne vještine kod djece i štetnost ekrana. Osim toga, radili smo sajam rukotvorina kojim smo prikupljali sredstva za pomoć udruzi Palčić, to je za privremeno rođenu djecu. Potom smo imali humanitarni koncert Hrabro srce u Kosači, tu smo prikupljali sredstva za djecu oboljelu od malignih bolesti. I evo sada spremamo dalje ove projekte o kojima ćemo vas uputiti. Koliko smatrate da ovakve situacije, društvene promjene utječu na to da je neminovno da vi, evo kao i organizatori koji stojite iza udruge Zvončica, neprestano radite na tome da se progovara o temama koje se tiču mladih ljudi, osoba, djece, roditelja, apsolutno cijele društvene zajednice koja je uključena u cjelokupan razvoj djece? Rekla bih da su ovo sve teme koje su toliko neiscrpne i toliko široke i apsolutno koliko god o njima da govorimo, malo je. Poenta našeg djelovanja jest uključivanje čitave zajednice u rješavanje problema s kojima se susrećemo, u inkluziju djece, u spajanju djece, dakle i ta razvijanje socijalne inteligencije. Svi znamo danas čime se mi roditelji nosimo sa tim razvojem tehnologije koji je zaista ubrzan, da djeca već od 3 godine imaju dostupne mobitele gdje kliknu sebi samo mikrofon i kažu što im treba, ne trebaju znati ni slova. Tako da sav taj razvoj tehnologije koliko je zaista odličan i koji mi odrasli možemo koristiti na taj neki pozitivan način, za djecu zapravo, rekla bih, je jako negativan. Pa imate djecu koja kad im uzmete mobitel ili ih sklonite s televizije, plaču, divljaju, imaju tantrume. Ne znamo se mi svi profesionalno odnositi prema tome. Tako da, evo, kroz ove radionice, kroz uključene psihologe i različite te pedagoge, svima nam objašnjavaju kako da ne izgubimo glavu, da kažem, kako da to ne rješavamo samo onim starinskim, bit će kako ja kažem, nego da djeca prihvate to kao nešto normalno i da traže da izlaze vani, da se druže, da se prožimaju, što bih rekla. Važno je pustiti djecu da djeca budu djeca i žive svoje djetinjstvo. Upravo nešto tako lijepo mogu proživjeti na idući događajima koja su planirana za ovaj mjesec rujan. 22. rujna, drugog dana jeseni, evo nekako simbolično vi ste odlučili napraviti 2 festivalske manifestacije. Jedna će biti u prije podnevnim satima, a jedna u večernjim satima. Evo nešto više našim slušateljima, podrobnije o cijelim aktivnostima koje će biti onako za širu masu ljudi, djecu, mlade, roditelje, bake, dede, tako svi su pozvani. Tako je. Evo, kada smo pripremali, sama priprema zapravo čarobnog dana za dijete je opet došla na nekim našim druženjima gdje smo razglabale o tome kako zabaviti našu djecu bez mobitela, bez televizije, što je to sve potrebno djetetu da bi njegov dan bio ispunjen, da onako navečer jedva čeka da zaspe, da u letu zaspe, što bismo rekli, što to njih sve ispunjava. Pa smo onda zaključili, naravno, preko te naše djece, da tu ima i plesa, i igre, i crtanja. Ovaj put neće biti na zidovima kao kod mene, recimo, kući. Da ima i neka predstava, da ima neko sportsko natjecanje. I onda malo pomalo kad smo te ideje nabacile na papir, dobili smo malo širu sliku, tako da smo organizirale taj čarobni dan. Stavile smo datum 22.9. iz razloga što smo htjeli da već krene nastava, da nam roditelji i djeca budu tu, da nije ljeto kada su na godišnjim odborima na morima. I eto, ono kao da im početak nastave krene veselo i razigrano. Dakle, čarobni dan za dijete ima i nudi baš onako širok program. Otvorenje je planirano u 12 sati. Od 1 sat bi
trebale krenuti ostale aktivnosti. Dakle, bit će tu glazbene radionice u koje je uključena muzička škola 1. i 2. stupnja Mostar. Dakle, evo, moje kolege, doćemo ako sa instrumentima, sa dječicom, da djeca upoznaju malo instrumente, da nešto zasviraju. Možda će nekome to biti zapravo prvi put. Da je a nešto možda divno. I poticaj da se uključi u glazbenu školu. Tako, jer zaista, evo, odgovorno tvrdim da je baviti se glazbom na bilo kakav način zaista nešto što čovjeka ispunjava i oplemenjuje, i mislim da bi bilo lijepo kad bi svaki čovjek barem neki instrument znao svirati, pjevati. To je nešto što u principu mi svi volimo pjevati, jel tako? Glazba pokreće svijet, nije zbog ničeg ova uzrečica. Ulaz na čarobni dan je besplatan za sve mališane i roditelje. Mnoštvo je tu sadržaja: slane grickalice, la bomba, osvježavajući napici, leda, voćke, jafan plantaže i suncokret, ali i kutak za roditelje Julius kava, interaktivne igre i kreativne radionice. No od 21 sat kreće onaj još značajniji sadržaj, a to je koncert, humanitarni koncert Hrabro srce. Tko sve nastupa, što to očekuje, evo, zainteresirane slušatelje, ali i one koji nas prate na našim društvenim mrežama? Dakle, na humanitarnom koncertu koji planiramo u 7:30 nastupa Lana Hamza i njezin bend, zatim saksofonist, naš poznati Mostarac Šunjić, znači u 9 sati koncert, i DJ Kiwi priprema se taj raznovrsni program u kojem skupljamo ovaj put sredstva za udrugu Inzula, odnosno za kupnju injekcija koje su potrebne djeci dijabetičarima. Zove se glukagon. Dakle, porast djece oboljele od dijabetesa je u konstantnom porastu i to je nešto s čim mi roditelji kojima djeca nemaju te probleme zaista nemamo saznanja. Mi zapravo o svemu saznamo ukoliko se dotakne nas ili nekog nama bliskog. Tako da je sve to zapravo podizanje svijesti s čim se sve ljudi nose i na koji način njihov dan ide i kakvi su njihovi problemi i da na svoj način pokušamo im pomoći. Ja bi se samo kratko vratila na ovaj čarobni dan. Spomenula sam samo taj glazbeni kutak, imamo i likovni kutak gdje će djeca slikati, gdje surađujemo sa My Art, Mirjana Drežnjak-Naletilić i njezin suprug Mario Naletilić. Zatim imamo Bojana Stanića koji je licencirani ragbi trener, Aner Kurtović, starješina odreda izviđača Neretva Mostar, koji su osmislili igre zajedno, tako da budu uključene i djeca iz osnovne škole s posebnim potrebama koji također sudjeluju u ovom programu. Zatim imamo Željku Bošnjak, glazbena radionica Bim Bam, plesni studio B-Dance, Miju Martinu Barbarić koja tu nam dolazi sa dječjom zumbom. Zatim imamo također sudjelovanje gospođe Maje Mustapić koja je ravnateljica osnovne, u biti to sam već rekla, Mirna Mezit, direktorica centra Los Rosales. Zatim imamo razne ove predstavnike drugih udruga. Gledali smo se uvezati sa većinom tih udruga koje djeluju na sličan način kao mi. Evo, predstavila Bigora Antunovića koji je predsjednik udruge Plava Vrpca. Zatim Daniela Kegelj, udruga Vedri osmijeh, udruga Inzula Mislav Stapić. Mislim da sam i sve nabrala, zaista ne bih voljela da ikoga zaboravim. Imaćemo jedno čitanje bajke, ali evo vi svakako dođite ako ja slučajno nešto zaboravim, nek bude iznenađenje. Sigurno da će biti neko lijepo i ugodno. Neće zamjeriti oni koje nismo spomenuli u eteru. Svakako, evo, dragi slušatelji, imali ste priliku čuti sve najave događaja u organizaciji udruge Zvončica. Za sam kraj našeg razgovora voljeli bismo čuti na koji način, osim ovakvih humanitarnih aspekta, može se pomoći radu udruge Zvončica. Pa dakle, pomoći
rad udruge Zvončica možete tako što ćete dolaziti na radionice, na naša predavanja, panel tribine, sajmove, koncerte. Dakle, zaista ima neki široki spektar događaja na koji mislim da svatko može izabrati bar jedan da dođe, a financijski je putem donacija, ali sponzorstva. Zapravo mi smo humanitarna udruga. Zaista se ovim putem zahvaljujem svim sponzorima i donorima i vjerujte, ima ljudi koji žele pomoći. Eto, ja se nadam da će svatko na svoj način, makar svojim dolaskom doći, podržati rad udruge i sve ovo što mi radimo. Drago mi je da se širimo i da se uvezujemo polako s ljudima i da su tu stvarno sve neki pozitivni feedbackovi. Evo, dragi slušatelji, mi pozivamo sve vas da podržite ovu važnu inicijativu. Podsjećamo još jednom da svi prihodi od ulaznica bit će usmjereni prema udruzi dijabetičara Hercegovačko-neretvanske županije Inzula za nabavku glukagona, lijeka koji može spasiti život u slučaju hipoglikemije te pomoći obiteljima djece sa dijabetesom. Još jednom, draga Nina, hvala na gostovanju, što si izdvojila svoje vrijeme uz niz obaveza. Krenuo je rujan, školska godina, djeca, obaveze. Stigla si u naš studio da pričamo o jednoj zaista izvrsnoj temi. Hvala vam na pozivu i eto, još jednom vas pozivam 22. rujna na Kantarevcu, inkluzivnom parku, da dođete, da nas podržite, da se veselimo, da plešemo, pjevamo i da širimo dobra djela i pomažemo. Tako i na taj način da dobijemo dodatni vjetar u leđa za sve ostale projekte koje imamo u pripremi, a o tome ćete svakako biti obavješteni. Još jednom podsjećamo, 21 sat, 22. rujan, Kantarevac, cijena ulaznice je simboličnih 10 konvertibilnih maraka.